Na adventskim vijencima u brojnim katoličkim obiteljima danas je upaljena treća adventska svijeća. Obilježavamo treću nedjelju Došašća, nedjelju radosti. Radujte se, Gospodin je blizu. Pavao to piše Solunjan u ovoj poslanici. On se obraća jednoj kršćanskoj zajednici koja je jako puno propatila, koja je imala puno problema u onom, a opet im govori da se trebaju raditi. S teškim vremenima o kojima piše Pavao možemo se i mi poistovjetiti. Pandemija koronavirusa pogodila je sve pore društvenog života, tako je utjecala na obiteljska okupljanja, ali i na svakog od nas kao pojedinca. Radovat se može samo čovjek koji je pun duha Božjeg, koji ima posebnu jednu snagu u sebi, koji osjeća u sebi jednu vatru, jedan žar, jedan zanos, jedno oduševljenje, opredijelio se za nešto sveto, veliko, pobožno, dobro i to ga nosi. Adventsko vrijeme za kršćanski puk znači i kušnju vjere, materijalizam, skupocjeni poklon i blještavilo koje nas okružuje u ovo vrijeme, potiče nas da u svojim srcima pronađemo pravi, istinski smisao Božića. Danas čujemo glas proroka Ivana Krstelja, koji govori: poravnite put, Gospod. On unosi, kako se kaže, jedan poziv kršćanima da ovo vrijeme iskoristimo, da se pomirimo jedni s drugima, da činimo dobra djela jedni prema drugima, posebno prema onima koji su nevolji. Tako je upravo ova nedjelja i nedjelja Caritasa. Fra Ilija ističe, ovo vrijeme možemo iskoristiti i za misao o sami sebi, kakvi smo kao ljudi, ali i vjernici. Do sada smo puno trčali van, imali smo vanjski obaveza i na ovaj poziv poravnite put, Gospodnji, taj zov proroka Ivana Krstelja. Mi ćemo na to odgovoriti kasnije, ima vremena, nije to tako hitno. Puno drugih materijalnih stvari i obaveza važnije su nam u životu, a ove vrijednosti duhovne ostale su nekako po strani. A da bi pronašli pravi put, trebamo iskoristiti upravo adventsko vrijeme, te tako otvoriti srce za dolazak Krista Spasitelja.